Imamo sjećanje na sve žrtve totalitarnih režima i rekli ste mi u razgovoru prije da je tu i križ vašeg oca, je li tako? Moga tate i moga strike, a upravo su oni poginuli ovdje u Bilima. Tu su bile velike borbe i na dan oslobađanja 45. godine oni su ubijeni. I onda smo i mi, kasnije naši su i pronijeli dole u groblje i sve, ali čim se ovdje oformilo ovo groblje, ja sam odmah rekla neka ga među svojima, pogotovo da poginu ovdje u ovome. Meni je toliko ovdje, kad dođem isto ko Vukovar, kad sam išla, toliko me tako dirne. Ovo je nešto predivno, predivno što je se ovo oformilo i što je. Pretpostavljam da ste vi bili dijete kada se to dogodilo. 2 godine imala i nisam tato ni zapamtila. Da nije bilo slike, ja ne bi ni znala ni kakav je moj tata bio. Jer od 2 godine dijete ne može zapamtiti ništa i zato mene toliko dirne. Ja uvijek sam, čak sam ja napravila moja inicijativa gdje su i pobili. Malo ima jedan mali spomenik po kraj ceste, tu su njih petoricu pobili i zakopali, onda i kasnije pronašli i tako. I meni je ovo predivno nešto. U žalosti našo i u sveme šta smo sve preživjeli, ovo je nešto, ne znam, veličanstveno, eto, veličanstveno. Ovdje je naš tric nestao, ima ovdje naš križ. I odlučili ste, je moga Ante, strica nestao u ratu. Prošlo mi je da ovdje smo uplatili, ovdje ovaj križ ima naša ima. Ante mi je otišao tamo da pogleda gdje se nalazi i onda tako smo danas odlučili doći. Ali evo nekako ono što nas tješi jeste činjenica da se danas ima gdje doći i zapaliti svijeća. I to nam je. Stvarno, jako to ima neka biljuška, jako to ovo nije da... Da, toliko smo iščekivali, tražili, znaš kako je to nezgodno. Kad smo ovo sve uradilo i sredilo i onda tako smo, Bogu hvala, danas čuli da ima misa, onda smo sa željom došli da budemo prisutni tu. Iako s ove vrućine, ta želja je zapravo nadvladala. Ej, baš tako. Evo, danas se obilježava sjećanje na žrtve totalitarnih režima i na poseban način ovdje na groblju mira. Evo, postoje li ovdje žrtve kojima ste se vi došli pokloniti? Postoji, ovdje je moj stric. On je nestao na Bleiburgu 45. I danas smo došli da obilježimo taj dan. Ja zapravo mogu primijetiti puno tu duvnjaka, nažalost veliki broj žrtava iz duvanjskog kraja. Je, jer iz naše sela svaka kuća imala jednu, najmanje dvojice nestalih u Drugom svjetskom ratu. Znači, selo Kovači, to je najmanje dvojica. Onda još se priroda ponori Tubolja, tako da je puno naših nestalo. Ali evo, na neki način ovo groblje, baš kao što se i zove groblje mira, i može se doći tu i pokloniti članovima svojih obitelji. Može, evo. Mi smo danas tu upravljali i supruga, ona ima dida, njezin je did nestao isto. I ona je, našli smo i njega tu, sad smo zapalili sviću i eto, to sad ne se zna da kad god neko dođe, naša unuče da nekada vidi. Da je tu neko naš. Jozo, danas smo se došli pokloniti svim žrtvama totalitarnih režima i recite mi, među ovih tisuće i tisuće križeva ima li netko tko je možda iz vaše obitelji? Ima otac. Otac? Otac je. Ja. 45. poginuo negdje na Galcu gore, ja, iza Mostara, ja. I ne znamo se za grob. Pa to ovdje sad. Neki ima negdje. Tako da ovi... Dolazim svake godine i preporučujem i svakome da dođe. Odakle ste vi, koja televizija? Mi smo Tomislav Grad, Livno, Herceg-Bosanska županija. Tako je. Nije županija 10, nego Herceg-Bosanska. Tako je. Tako je. I recite mi, evo, poznajete li možda još ljudi čiji su grobovi upravo ovdje? Poznaje. Ovo sve što je obriježani ovdje. Mi smo bili dobri borci nekada i... Opet će ovako bude treba. I kada je vaš otac evo stradao ovdje, koliko ste vi godina imali? Imao jednu godinu. Niste ga upamtili? Tako je, nisam ga upamtio. Znam ga jedino po slikama nekim, tako je. Ali evo, hvala Bogu, postoji ovo groblje mira da se može doći tako, ovdje, pomoliti, upaliti svijeće. Tako je, jesu. I
svake godine sve više svijeta i tako je. Ovdje čitava BH dolaze ovdje. Ima i županije iz ove Orašće, gore ova Bosna i tako je. Jure, došao se danas ovdje na svetu misu na groblje mira. Reci mi, postoji li netko iz tvoje obitelji tko ovdje počiva, čiji se križ tu nalazi? Postoji mi od pradida Mate Čavara. Poginuo... Brat, evo vidiš. Brat, govori Bariša Čavar, Pedro i to. Od babe... Reci mi, jesi ikada prije bio na groblju ovdje? Ja sam prije par godina, možda 5 godina sam bio ovdje. I znači svake godine kada je neka misa ovdje, dođeš upaliti svijeću? Dođem svaku priliku koju imam, evo ovo mi je zapravo čak drugi put vam. I reci mi, evo mlad si, ali vrlo je važno da ovo ostane u sjećanje i mlađima, kako se nikada ne bi zaboravile žrtve hrvatskog naroda. Definitivno, ja mislim da ima previše ljudi što jednostavno zaborave i ignoriraju ovakve nekakve stvari što se desile i tragedije. Ima čak i ljudi koji imaju obitelj koja je nestala što ignoriraju to i jednostavno ne razmišljaju o tome i neće dati nekakav znak brige svojim poginulim precima i tako to. Ja mislim da bi se trebalo što više ljudi ovako doći, posjetiti ovako neko predivno mjesto jednostavno i radi svoje domovine i radi svoje obitelji. Uoči misnog slavlja razgovarali smo i s fra Zdravkom Dadićem, koji kaže kako gledajući mnoštvo bijelih križeva, čovjek na trenutak zastane i pita se što je to život. Pa prije nego bi čovjek se osvrnuo na ono što bi trebao kroz propovjed ljudima reći, imam potrebu reći da prvo centralni križ kojem prelaziš pa onda dođeš i vidiš mnoštvo bijelih križeva, čovjeka zaustave i počne razmišljati što je to život. I onda shvatiš ono što i želim reći, da je život Božji dar. Ali ne samo neki, nego svaki život je Božji dar. Drago mi je upravo danas, kada je dan sjećanja na žrtve totalitarnih sistema, možemo progovoriti o žrtvama koje su negdje bile zaboravljene. I ja ću zapravo staviti naglasak ne na sve žrtve, nego samo na one zaboravljene, a mislim da su to upravo ovi koji su pod bijelim križem. Koliko je bitno prisjećati se i da se ne zaboravi? Ma bitno je zato što je život krhak. I mi mislimo da nemir, rat donosi nešto što je promjena na bolje. To je uvijek pad u zlo i grijeh i zapravo vrednota je mir, stabilnost, sreća i rad na općem dobru. I vjerujem da zapravo trenuci kada se sjećamo pokojnika, pa pogotovo oni koji su tragično stradali, je trenutak koji je milostan. Dakle, shvatiš da je dobro potrošiti svoj život za drugoga. Jer mi kao kršćani znamo zapravo šta Isus križa radi. Svima onima koji su ga stavili na križ oprašta. I za hrvatski narod koji se danas ovdje okuplja i za nas kao kršćane, ovo je zapravo milostni trenutak. Kad i mi želimo negdje u svojoj duši oprostiti svima onima koji su i nama nanijeli zlo. Nekako smo naučili da se na javnoj sceni uvijek govori ono što smo mi uradili. I žao nam je za svako zlo koje smo u ovom svijetu mi učinili, ali evo, želimo pokazati da smo i patili. I naša patnja ne opravdava ništa od onoga što smo uradili, nije bilo dobro. Mi zapravo danas želimo osnažiti svoju vjeru da je život vrednota, a spasit ću ga samo ako budem u sebi imali ljubavi. Fra Miljenko Stojić kaže kako je groblje mira mjesto gdje se može razmišljati o sveukupnoj žrtvi hrvatskog naroda. Dosta smo postavili negdje oko 11.000 križeva, ali ono što mi bismo željeli i što želimo ovdje istaknuti jest ne koliko ima križeva, nego da stalno ovaj projekt, ovo što smo zamislili ovdje, ide naprijed. A to je da podignemo jedno spomen područje koje je ujedno i molitveno područje gdje ljudi mogu doći, mogu zapaliti svijeću za nekoga svoga ubijenoga i gdje mogu razmišljati o jednoj sveukupnoj žrtvi hrvatskoga naroda. Ne samo o svome djedu, pradjedu, svome bratu, sestri ili tko im je već stradao, nego što je s nama bilo kroz čitavu povijest. I zato ćemo ovdje, kada završimo ovaj dio iz Drugog svjetskog rata, jer to je u stvari bio genocid, zato smo i počeli
počeli s tim, onda ćemo barem neki dio posvetiti i Domovinskom ratu, posvetit ćemo i Prvom svjetskom ratu i Turskom vremenu i svim žrtvama koje smo mi dali kroz povijest. Jer samo na taj način mi ovdje kao iz jedne, možemo to tako reći, otvorene čitanke, čitamo ono što ne naša historiografija službena što prenosi, nego što naše obitelji prenose s koljena na koljeno. A to je ona prava povijest. Jer ovdje svako ovo ime koje vidite ispod ovoga križa, oni su u stvari postojali. To nisu neke brojke koje mi tu stavljamo pa izmišljamo i tako dalje, nego smo zabilježili pravoga čovjeka, živoga čovjeka. I ono što bih ja u ovoj prilici istaknuo jest jedan ovdje križ, to je ovdje u polju B, na početku polja B, tu su žrtve iz Krnjeuše, njih 278, znači to je župa koja je prestala postojati s 9. na 10. kolovoza 41. i na tome križu piše žensko, znači nema imena, dolje onda ispod piše Tomina, znači to je ime oca, rođena 41. ubijena 41. To znači da ona nije brojila ni godine, ni mjesece, vjerojatno je brojila samo dane svoga života i nije imala vremena biti krštena i zato nema toga imena. Pa svatko onaj tko se ne prisjeća tko je i što je, mi obiteljima, ako se ne prisjećamo što je naša obitelj, tamo nešto i načinila loše, ali to je naša obitelj, jel? Jednostavno nećemo znati kako treba pravilno živjeti. Svi mi imamo neki svoj korijen i taj korijen treba poštivati bez obzira kakav on bio. Evo, ja usuđujem se sada spomenuti pokojnog generala Praljka. Mi znamo da je njegov otac svašta činio i na ovome području. Znači, ostaje poznat po zlu, ne po dobru. I onda su njega pitali, hoćeš se ti odreći svoga oca? On je rekao, ja se svoga oca ne odričem, ali se odričem onoga lošega što je on učinio. I to je prava stvar kako mi svi trebamo živjeti. A učinili smo mi kao narod, kao obitelji, puno dobra, ne samo na ovome prostoru, nego općenito dobra za svakoga. I tako trebamo i nastaviti i zbog toga se ovo groblje zove groblje mira, ne neki drugi naziv, nego želimo svima nama posvijestiti mi smo za mir, mi smo za dobro, ali u onim teškim trenucima kada dođu, ne daj Bože, jel? Mi smo tada spremni boriti se za svoju domovinu i braniti tu svoju domovinu. Jer ovdje evo, imamo i ovaj Vukovarski križ tu u sredini i time želimo reći mi smo povezani i s Domovinskim ratom koji je bio pobjednički rat, ali povezani smo i sa svim našim žrtvama kroz čitavu povijest. Gradimo ovaj spomenik s obvezom da on bude spomen mjesto. Ne zaborava nego sjećanja, ne smrti već života, ne rata, nego mira. Neka svaki ovaj križ propovjeda oprost, a sve nas trajno obvezuje da gradimo društvo slobode i mira, poručio je dr. Dragan Čović, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Vi koji se sjećate svojih najmilijih. Jednako tako želim pozdraviti sve predstavnike udruga. Predsjednike udruga koji su danas nazočni ovdje i predstavnika kako onih od Domovinskog rata, tako i Drugog svjetskog rata i porođa. Na poseban način pozdravljam se vas, nositelje izvršne zakonodavne vlasti, institucija, kako u Bosni i Hercegovini, Republici Hrvatskoj jednako tako. Mnogo poštovani oče provincijali, dobro došli na naše bile, na groblje mira. Želim pozdraviti vas i kroz vas sve svećenike danas nazočne ovdje. Uvjeren sam da na poseban način trebamo pozdraviti one koji su već spomenute. Ljude koji skrbe o organiziranju onog što mi danas slavimo ovdje. Ne samo danas, nego ono što radimo zadnjih 10 godina i što ćemo raditi u vremenu ispred nas. Stoga, gospodine Pušiću, dragi Mile, Framića i svi oni koji su oko vas angažirani, bez obzira su vezani za Hrvatski narodni sabor, udruge koje smo posvetili ovom posebnom svetom mjestu. Od srca zahvaljujem i potičem da nastavimo dalje zajedno raditi. Dragi prijatelji, oko nas se sve mijenja, toliko brzo da mi to teško možemo i pratiti. Bez obzira da li su te promjene sigurnosne, društveno-političke, ekonomske ili napose tehnološke. One mijenjaju sve oko nas, pa i nas same. Oni koji će biti ovdje za 20 godina,
vjerojatno teško će razumjeti ovo što smo mi danas radili ovdje. I zbog toga, zbog tog brzog umrežavanja u realnom vremenu, interkonekcije koji plate naši mladi prije svega, koji danas razmišljaju malo drugačije u svom životu, upravo zbog svih ovih promjena. Ja sam uvjeren da ta brzina promjena ostavit će posebnog traga i teško ćemo moći vjerovati što će nam se sve desiti. E upravo zbog toga mi danas jesmo ovdje. Upravo zbog toga mi imamo za sebe groblje mira. Groblje sjećanja kojim gradimo kulturu sjećanja, koju želimo prenijeti upravo na naše mlade, koji danas imaju neke druge prioritete. Da oni slave upravo ove vrijednosti. Zbog toga ta sjećanja ne mogu biti obična sjećanja, oni moraju biti kršćanska sjećanja. Da se u njima slavi oprost, da se u njima vidi život, da se u njima vidi pomirenje. Ja sam uvjeren da i ovom prigodom, kad vam se obraćamo nekoliko riječi, možete vidjeti sve ono što smo uradili u zadnjih 10 godina. I prigoda je uvijek, kad se pojavimo ovdje, da vam spomene ono što radimo ili ono što ćemo raditi u vremenu ispred nas. Prostor u kojem danas slavimo svetu misu i ovo gdje vi sjedite, već do Božića će izgledati potpuno drugačije. Upravo, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske i ugovoru koji smo potpisali prije nekih mjesec dana, ovaj prostor će, kažem, do Božića izgledati potpuno drugačije. Zato jedno veliko hvala Vladi Republike Hrvatske, vama, dragi Zvonko, gospodine Milas, sa svim predstavnicima politike Hrvata u Republici Hrvatskoj, nazočni ovdje, koji ste uvijek s nama. Hvala za sve ono što radite za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini zadnjih 10 godina. Uvjeren sam da naredne godine kad budemo ovdje okupljeni, šatora neće biti. Neće biti potrebe za šatorom. Jer sukladno projektu koji smo davno usvojili, mi idemo dalje u realizaciju ovog projekta. Ono što sam siguran je da ćemo tada imati oko 20.000 križeva na ovom mjestu. Križeva koji će svjedočiti o žrtvi onih naših najdražih kojima se danas želimo moliti ovdje. Ja sam uvjeren da upravo to kao poruka mora nas tjerati da gradimo kulturu sjećanja. Snažnu kulturu sjećanja, ali tako jednako kulturu mira. I zbog toga je na poseban način prenosimo, ponavljam još jednom, na naše mlade. I zbog toga slavimo upravo u vrijeme Evropskog dana sjećanja na žrtve svih totalitarizama. Upravo danas ovdje, uz ovo groblje mira, želimo poslati poruku da to sjećanje, ta kultura sjećanja, ima jednu svoju posebnu vrijednost. I zato vas, dragi prijatelji, pozivam da pratite ono što radimo. Vidite što smo uradili proteklih godina. I ne samo da pratite, da budete živo u to uključeni, da podupirete one koji su sebi stavili zadatak da ovaj projekat do kraja realiziraju. Projekat sjećanja ovih križeva ima jednu svoju posebnu vrijednost. I upravo ovim završnim riječima gdje vas želim pozdraviti, vrlo jasno naglasiti. Mi ovdje slavimo naš mir, ne rat. Mi ovdje ne slavimo smrt, nego život. Mi ovdje ne slavimo prošlost, nego budućnost. Budućnost naše djece. Mi ovdje želimo poslati vrlo jasnu poruku da upravo na ovakav način s ponizošću dostojni smo onima koji se naklanjamo jer su dali svoje najmilije, dali su jedno svoje odricanje, ljubav za svoj dom i za domovinu, za svoj hrvatski narod. I ako ćemo to na ovaj način obilježavati kulturom sjećanja, onda ostavimo zaborav negdje sa strane, a posvetimo se upravo toj budućnosti i našem sjećanju. Evo pa na taj način, dragi prijatelji, neka iz ovog svakog križa upravo ta žrtva isijava iz njih. Ovi bijeli križevi prko se nekom vremenu zaborava koje je ovo sve stavilo po strani zadnjih 80. godina. Zbog toga, dragi prijatelji, vrlo jasno, neka iz svakog križa isijava potreba oprosta za sve nas. Jer to je onda kršćanski i zato imamo pravo govoriti na ovaj način prije slavljenja na svete mise. Stoga pozivam sve vas, jer to je naša obaveza kao zalog onih koje danas slavimo, čiju štitu danas slavimo, da gradimo društvo
mira, slobodno društvo. To je obaveza svih nas u ime Hrvatskog narodnog sabora i svih koji smo okupljeni ovdje. Svako vam dobro i živjeli. Svijeće su upalili i vijence položili članovi Hrvatskog narodnog sabora BiH predvođeni doktorom Draganom Čovićem te izaslanstvo Vlade Republike Hrvatske predvođeno državnim tajnikom za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonkom Milasom. Sa svim žrtvama molim izaslanstva Hrvatskog narodnog sabora BiH i Vlade Republike Hrvatske da pristupe polaganju. U nastavku poslušajte snažnu i poticajnu propovijed fra Zdravka Dadića, provincijala Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Hvala Isus i Marija. Draga braćo i sestre, dragi fra Miljenko, fra Ivane, braćo svećenici, meštre, fra Ivane i dragi novaci, časne sestre, poštovani dužnosnici, evo dok vas pozdravljam, ukazujem na činjenicu da smo se okupili na ovom groblju mira na kojem nas nepregledan broj križeva i tolika imena zaustave i ostave bez daha. Probude u nama najdublje emocije, te nas vraćaju korijenima i evanđelskim vrednotama. Danas upravo na ovom mjestu i želim progovoriti kako je život Božji dar i kako je kao takav dragocjen i kako ga treba čuvati. Želim također izraziti veliku tugu zbog bilo koje nevine žrtve i moliti za svijet u kojem će ljudski život biti cijenjen. Ima i danas onih koji se pitaju zbog čega ovi križevi i imena na ovom mjestu gdje nisu pokopana njihova tijela, zbog čega izdvajanje. Jednostavan odgovor bi bio zbog zavjeta šutnje koji je predugo trajao i na neki način zbog te šutnje ovi ovdje kao da na zemlji nisu ni živjeli,
i kao da su zbog onoga što su bili to i zaslužili. Zato danas želim reći najprije ovo. Jer u zemlji u kojoj sam odrastao, o ovome nismo imali prigodu slušati. O drugim stradanjima i zločinima i zločincima smo puno puta slušali. A kako je ovo dan kad se sjećamo žrtava totalitarnih režima, evo samo djelić onoga što se nije moglo čuti. Nakon Drugog svjetskog rata, komunističke vlasti su ubile ogroman broj hrvatskih vojnika i civila. Ostavili su iza sebe na stotine stratišta od Slovenije do Makedonije, bez mogućnosti obrane ili pravičnog suđenja. Potpuno su dehumanizirani i ubijani iz čiste mržnje. Likvidirano je preko 600 svećenika, časnih sestara i seminištaraca, što predstavlja najveće stradanje crkvenih ljudi u Europi. I vi ste, draga braćo, ovdje u Hercegovini doživjeli svu okrutnost te nove vlasti, kao što su to doživjeli svi naši krajevi gdje su živjeli Hrvati katolici. I Posavina iz koje dolazim ostala je bez tisuća očeva i sinova, braće i sestara. Mnoštvo udovica i ratne siročadi prolazili su pravu kalvariju da bi preživjeli. Drago mi je da ovdje postoje i križevi za Odžak, koji je simbol stradanja našeg naroda u Posavini, a negdje sam pročitao kako je za te žrtve pripremljeno preko 3000 križeva. Proglašeni su krivima samo zato što su voljeli krajeve u kojima su rođeni i odrasli, jer su voljeli svoje obitelji i svoj narod, ali jer su vjerovali u Boga vjerom svojih predaka. S pravom su živjeli u strahu od bezbožne ideologije koja ne samo da ne vjeruje u Boga, nego je vjeru htjela potpuno obezvrijediti. Mahom su izgunili mladi ljudi, ostale su brojne obitelji s malom djecom, mlade žene udovice koje su provodile svoje dane u tuzi i nemaštini i što je još gore, ne smijući ni spomenuti da su imale muževe, jer su njihovi muževi, očevi, braća i sestre bili proglašeni narodnim neprijateljima. Tražilo se od njih da ih zaborave i izbrišu iz svoga sjećanja. Ipak, ostala je činjenica da su i te obitelji nosile i podigle majke udovice. Komunistička vlast je u potpunosti zanemarila naše hrvatske krajeve, ostavljajući da u bijedi, tuzi i zubiru u potpunoj poniženosti koja ubija svako ljudsko dostojanstvo. Nametnuti su teški porezi, osnivane zemljoradničke zadruge, ljudi su prisiljavani da daju jedino što su još imali, zemlju. Siromaštvo i neimaština bili su dio života većine Hrvata. Bila je to velika tragedija koja je prijetila nestankom našeg naroda. Jedino je crkva kroz taj teški period bila za svoj narod. Patila je s njime i bila mu jedina utjeha. Iako su i brojni svećenici ubijeni, a mnogi zatvarani za banalne i izrežirane stvari, ipak je crkva opstala u našem narodu, noseći svjetlo vjere i nade, te biblijske i narodne mudrosti. Da nikome nije do zore pjevati, da vrijeme svih zlumčara prolazi, kao što se to lijepo opisuje u knjizi proroka Daniela. A onda se pružila nova prilika. Otvoren je put u inozemstvo, u pečalbu. Politika je imala svoje planove. Neka idu, neka se krajevi dodatno isprazne, neka i taj truli zapad izgrize i uništi, i onako su narodni neprijatelji. I stasali su mladi ljudi, djeca pobijenih očeva, krenuli su u svijet i svojim radom podigli naše zapuštene krajeve i sela. Podigli su ih iz bijede, iz materijalne neimaštine, iz potlačenosti
i stvorili svijest da mogu lakše čak i u stranom svijetu opstati. Međutim, ništa trulo u sebi ne može opstati. Tako i komunistički režim, na izgled neuništiva ideologija, počela se u svojim temeljima i raspadati. Preko noći su nestale moćne komunističke države i njihove lažne ideologije. Gotovo da se mogla primijeniti ona slika iz knjige proroka Daniela u moćnim kraljevstvima koji nestaju pod Božjim dahom. Tako se raspala i komunistička tvorevina stvorena na nedužnoj krvi ljudi koji su iz tolikih neobilježenih grobova i grobnica u nebo vapili za pravdom. Braćo i sestre, mi se ovdje sjećamo i molimo za duše naše braće i sestara. Isus svojom zapovjedi o ljubavi prema neprijateljima želi nas osloboditi svakog oblika mržnje. Tako oslobođeni možemo na ovom groblju našim pokojnicima izraziti zahvalnost, iskazati ljubav, ali i svoju vjeru u uskrsnuće i Božju pravednost. I zato ova naša molitva jest s jedne strane znak sjećanja na ono što se dogodilo i na moć zla, a s druge strane molitva Bogu za sve one koji su položili svoj život za druge, za svoje obitelji, za svoj narod i za svoju vjeru. Ovdje nas danas ujedinjuje i snaži upravo to dvoje, sjećanje i molitva. To je ono najuzvišenije što nosi život i otvara mu budućnost. Poznavati prošlost, zahvaljivati za sadašnjost i moliti za budućnost. Naša molitva i jest upućena Bogu koji spašava i otvara novu budućnost kako čovjeku pojedincu, tako i narodu. Bog je činio vertikalu vrijednosti ljudi koji su stoljećima živjeli u našoj domovini. Bog i moralne vrijednosti bile su ono za što su mnogi davali svoje živote. Mi se danas jednostavno molimo na grobovima onih koji su život dali da ne zaboravimo te vrijednosti Boga koji je činio i čini temelj našeg sveukupnog života. Obitelji u kojima su se rađala nova stvorenja i koja su u roditeljskoj kući bila oplemenjena vjerom, ljubavlju, ljubeći svoje, a poštujući tuđe, hrabrošću i ponosom hrvatskog naroda. Zato vas pozivam upravo na ovome svetom mjestu. Ispitajmo svoju savjest, svoje stavove. Ostanimo vjerni našim precima, njihovoj vjeri u Boga, njihovoj hrabrosti, njihovu ponosu i poštenju. Padaju mi na pamet riječi koji su molili judejski prognanici u Babilonu, a koje se nalaze u 130. psalmu: nek mi se osuši desnica Jeruzaleme ako tebe zaboravim, nek mi se jezik za nepce prilijepi ako spomen tvoj smetnem ja ikada. I mi bismo, draga braćo i sestre, trebali češće izgovarati riječi ovoga psalma. Neka nam se osuši desnica i jezik za nepce zalijepi ako ikad zaboravimo naše krajeve, one koji su podijeli žrtvu, kao i teškoće oni koji danas ovdje žive. Na ovom simboličnom obilježju grobova naše ubijene hrvatske mladosti trebamo znati kako njihov duh ljubavi prema svome kraju, prema obitelji, narodu, vjeri u Boga, mora živjeti u svima nama. Neka nam to bude i obećanje na ovom mjestu odakle trebamo otići puni ljubavi prema Bogu, svojoj vjeri, svome narodu i svakom čovjeku. Često razmišljam i pitam se što se to više ima kazati narodu koji 13 stoljeća baštini i kleše svoje stavove na Božoj riječi, na kršćanskim vrednotama
i predaji. Narodu koji ima toliko primjera svetih muževa i žena, te mnoštvo mučenika, koji su svjedočili i riječima, i djelima, i životom, pa i smrću. Zar nam nije sve kazao naš gospodin Isus? Zar nam nisu sve ili bare mnogo kazali i ovi mučenici koji nas i danas sabraše? Mnogo su kazali, ali ne sve. Ne sve, jer i danas govore i navještaju. Pitanje je, draga braćo i sestre, koliko ih i kako čujemo. Mučenici nas vežu za ovu zemlju. Ova zemlja nas veže za kušnju. Kušnja nas veže za nebeske vrijednosti, a vrijednosti nas vežu za Boga. Od te logike ovaj narod ne smije odustati. Koliko god bio umoran, koliko god puta bio prevaren i preglasan, ovaj narod uvijek ima nešto više, nešto svetije, ako živi evanđelske vrednote. Jesmo li svjesni što to imamo? Želim da s ovim pitanjem odemo u svoje živote i svojim životom dadnemo odgovor. Pokoj vječni darujem Gospodine. Počivali u miru. Nakon misnog slavlja medijima se još jednom obratio predsjednik HNS-a dr. Dragan Čović, koji ističe kako se moramo okrenuti budućnosti, ali nikada ne smijemo zaboraviti našu prošlost, te kulturu sjećanja i kulturu mira trebamo prenositi na naše mlade. Evo, prije svega mi moramo iskazati svoje zadovoljstvo da opet tisuće naših prijatelja, obitelji, onih čiju žrtvu danas slavimo ovdje zajedno s nama. Uz Europski dan sjećanja sve žrtve totalitarizama, upravo ovdje na Bilima. A ono što sam kazao, mi uistinu ne slavimo smrt, nego slavimo život, i to vječni život. Kao kršćani jednostavno to tako treba. Jednostavno moramo se okrenuti budućnosti, zato ne slavimo prošlost. A kultura sjećanja, kultura mira je osnova onog što mi moramo upražnjavati, to pronositi na naše mlade. A ona u sebi, svaki ovaj križ, to sam također rekao, i nadam se da sam rekao, zrači jednostavno oprost. To je opet što je vezano s nama. Mi se jednostavno moramo okrenuti našoj budućnosti, jer vrijeme koje dolazi bit će zanimljivo. Teško ga mnogi mogu razumjeti. To vaša generacija, alfa generacija, ova digitalna, možda drugačije može razumjeti. I zbog toga je nama bitno da mladi preuzmu tu odgovornost prema toj kulturi sjećanja, jer već dogodine, kako ste čuli, ovaj prostor će izgledati potpuno drugačije, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske i svima onima koji nam pomažu u ime Vlade i gospodina Plenkovića. Tu je gospodin Milas, koji je redovito s nama u zadnjih 10 godina. Između ostalog, i ovaj projekat dobit će jednu posebnu dimenziju. Napravili smo prometnice, njima ste došli, dogodno ovdje će biti više od 20.000 križeva. Tako da očekujemo, jako puno ljudi treba napraviti svoju infrastrukturu i potičemo sve one koji su danas organizacijom i kroz HNS i kroz udruge vezani za groblje mira, jer treba mnogo toga izgraditi, ali istovremeno to sve skupa održavati. Slavimo život, mislimo treba razmišljati o miru i našoj budućnosti u slobodi. Tako vam dobro. Državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas kaže da na ovo mjesto mira svake godine dolazi kao dio ovog naroda koji je imao tešku povijest. Pa meni osobno je osjećaj poseban svake godine doći na ovo mjesto mira, na Bile, upravo zato što ovdje dolazim kao dio ovog naroda. Moji su korijeni odavde, a i moja prošlost je slično, nažalost, prošlosti puno naših didova, naših očeva, koji su svi totalitarni sustavi, nažalost, doveli u situaciju da njihovi obitelji danas ne znaju ni gdje su, ni zašto su ubijeni. I ne samo da im nemaju gdje svijeću zapaliti, nego pokušali su zavraniti sjećanja, spomen. Zato je danas ovo mjesto iznimno važno, zato mi je drago da je Vlada Republike Hrvatske prepoznala značenje ovog mjesta, ovih bijelih križeva i svih drugih bijelih križeva i u Vukovaru i na svim stratištima hrvatskog naroda, koji za mene ovdje predstavljaju i opomenu, ali i putokaz i snagu za sve ono što nas čeka, kako je predsjednik Čović rekao, u budućnosti, odnosno za ono sve što vas čeka. I mi smo ovdje danas okupljeni kao europski narod iz Bosne i Hercegovine, Hrvati, iz Hrvatske i cijelog svijeta, kao dio
demokratskog svijeta. Dakle, ono što jesmo, ne zaboravljamo svoje najmilije, ponosni smo na domovinu, zahvalni onima najboljima koji su nam dali slobodu, koju smo danas slavili u Svetu misu, i možemo samo reći da ćemo u ovom duhu na ovaj način nastaviti dalje biti jedan narod, upravo kako je danas za oltarom rekao, u zajedništvu koje nas čuva, koje nas je sačuvalo, koje nam danas daje snagu i bez kojega neće biti ni naša budućnost. Gradonačelnik Mostara gospodin Mario Kordić kaže kako groblje mira pruža mogućnost svim ljudima koji su svoje najmilije izgubili da nađu na ovom mjestu spokoj, jer ovo mjesto će ostati kao trajno sjećanje. Je, pa evo nalazimo se na jednom lokalitetu groblja mira ili na Bilama. Mislim da je projekat vrlo važan, ali prilog tome i govori stvarno, kako ste rekli, ogroman broj ljudi koji je danas došao ovdje. Pa ono, kako smo imali tu bremenitu povijest, jel, na Balkanu, svi narodi ovdje, tako i drugi svjetski rat i sve one žrtve koje su bile i u toku rata i nakon rata, jel, nekako nisu našle svoj smiraj iz znanih razloga. Mislim da je upravo jedan ovakav spomenik, jedno ovako groblje mira pruža jednu mogućnost svim tim ljudima koji su svoje najmilije tad u tom periodu izgubili, da nekako nađu svoje smira i da krenemo svi zajedno put budućnosti, ali da ne zaboravimo ono što nas je opterećivalo svih puno, puno godina iza, jer nekako smo skloni zaboravljati, pa nam se povijest često u onom ružnom obliku i ponavlja. Tako da je ovo i utoliko važan jedan spomenik koji će sve neke buduće generacije podsjećati na sva stradanja i bremenitost prošlosti i hrvatskog naroda i svih naroda koji ovdje žive, i kako bi možda neku pouku za bolju budućnost svi zajedno povukli.